i ekipa s druge strane ekrana. Osjećate tu napetost? Pa, pripremite se jer imamo novost koja će vas potresti. Ali prije nego što otkrijemo tu misteriju, kliknite na gumb za pretplatu, ajmo! Idemo zajedno u ovu avanturu. Tijekom ovog vrućeg i sunčanog ljeta, i ne, nije bilo samo ovog ljeta, strastveni navijači Hajduka bili su puni iščekivanja. Znate zašto? Imali su na oku, i to velikom oku, našeg dragog Ivana Perišića. I ne, to nije samo priča ili izmišljotina navijača. Sam Perišić, uživo i u boji, već je najavio da bi jednog dana, možda, ponovno igrao za Hajduk, klub koji ga je lansirao u zvijezdane visine dok je još bio mladi talent. Čak je i poslao poruku navijačima, van koje se ne zaboravljaju, da, vratit ću se. Ne znam kada, ali opustite se, neće trebati dugo. Rekao je to tamo na Riri, slavivši s reprezentacijom osvajanje brončane medalje na svjetskom prvenstvu. Kakav trenutak, ha? Ali, postoji jedan detalj koji može ohladiti stvari, ima ugovor s Tottenhamom do lipnja 2024. U međuvremenu, bilo je puno ljudi koji su se trudili, pokušavajući sve, pomičući nebo i zemlju da Perišić izađe iz tog ugovora i ostvari svoj san o ponovnom nošenju bijelog dresa Hajduka. I sa svih strana, što čujemo je, Ivane, vrijeme je, brate. Vrati se Hajduku. Ali, čini se da je priča doživjela preokret. Nakon sjajnih nastupa u prijateljskim utakmicama, novi trener Spursa, Taj Postecoglou, javno je izjavio, Perišić igra fenomenalno. Ima svijetlu budućnost ovdje s nama. Poznajem njegovu karijeru, pravi je profesionalac, brine o svom tijelu kao nitko drugi. Nikada nije bio bolje pripremljen. I što sada? Hoće li Perišićev povratak Hajduku ostati samo san? Budite u tijeku i vidimo se sljedeći put. I ne zaboravite se pretplatiti, ajde. Doviđenja.